Idemo još jednom do Brisela, a u program ćemo uključiti SDP-ovu eurozastupnicu Biljanu Borzan, ujedno i potpredsjednicu SDP-a. Gospođo Borzan, dobar dan i dobrodošli u program N1. Dobar dan, hvala lijepo. Gospođo Borzan, evo prije nego se dotaknemo više ovih evropskih i svjetskih tema, idemo kratko prokomentirati ove naše domaće političke prilike. Kako vama iz Brisela izgleda i ovaj sukob predsjednika i premijera i ove prozivke predsjednika, odnosno konstatacije da bi vlada trebala pasti? Ima li mira u domaćoj politici ili možda i vi mislite da je vrijeme da ova vlada ode? Obzirom da je ova vlada, vlada koju ne pamtim da je i jedna do sada imala ovoliko afera, naravno da jedino što može čovjek reći da je vrijeme da odu. Ja ne vjerujem da bi neka rekonstrukcija mogla napraviti bitne promjene, jer zapravo mi stalno vidimo jedan te isti način rada, zvao se ministar ovako ili onako. Tako da očigledno u HDZ-u pomaka nema, dakle to je stalno onaj jedan te isti HDZ, iako se svaki predsjednik HDZ-a kada dođe na čelo stranke trudi pokazati da, odnosno tvrdi da se stalno radi o nekom novom HDZ-u, a zapravo vidimo stalno isti način rada, iste fore i isti, naprosto ljudima se servira stalno jedno te isto i ispada da bi trebali svi biti naivni na izborima, nasjedati i podržavati to. Dobro, evo prije vas HDZ-ov eurozastupnik kaže da se predsjednik Milanović postavlja kao vođa oporbe jer je oporba u Hrvatskoj nikakva, a u tom kontekstu kaže da bi se SDP trebao preimenovati u SDP 1945 radi svojih metoda izbacivanja pola kluba zastupnika i sličnih poteza. To je njegovo mišljenje. SDP je imao zaista problema u zadnjih nekoliko godina. Bilo je dosta sukoba i u principu birači su, odnosno mi smo radili jedno istraživanje u kojem smo pitali naše birače što misle i što nam zamjeraju. Najviše su nam zamjerali upravo unutar stranačke sukobe, no sada je to iza nas i zapravo SDP u svakoj anketi, kada gledamo sad je li postotak ovoliki ili onoliki, ali u principu važno je da imamo jedan blagi uzlazni trend, jer konačno građani više ne slušaju ono čime smo se bavili u zadnjih nekoliko godina, a to je zapravo nažalost samim sobom, i HDZ je mogao mirno spavati. Međutim, evo, sa zadovoljstvom mogu reći da u zadnje vrijeme, dakle, mi na sastancima rukovodstva stranke imamo vrlo konstruktivne teme, znači razgovaramo isključivo o hrvatskim građanima, o tome što bismo kao opozicija mogli predložiti vladi u nadi da će konačno nešto i poslušati. I u tom smislu građani to očigledno prepoznaju, tako da što se mene tiče, što se SDP-a tiče, mislim da je jedini put prema gore. Znate kako se kaže, ako dođeš do dna, onda se imaš od čega i odraziti. Ja sam sigurna da smo mi to dosegnuli i da smo se odrazili od tog dna i da to građani vide. Tako da dalje, što je rekao gospodin Sokol, mi ne pada na pamet komentirati. Ok, po vama je onda SDP dobra oporba sad kad ste riješili te unutarstranačke sukobe. Mislite da SDP sada dobro radi, da se posveti onim pravim temama? Mislim, vidimo u Hrvatskoj da zapravo je MOST prava oporba. Oni stalno imaju inicijative, oni sada pokreću referendum, oni nekako jako žuljaju premijera Andreja Plenkovića. Može li SDP tu malo više ili po vama je ok kako SDP sada radi? SDP daje prijedloge koji sigurno donose građanima boljitak. I to je, mislim, tu bitna razlika. Imati referendum o COVID potvrdama nije konstruktivno i u tom smislu smatram da ono što SDP predlaže, a to su u prvom redu gospodarski prijedlozi, ali naravno i oni drugi, koje smo predlagali još jesenas, prije nego što se dogodilo recimo to da je Hrvatska danas druga u Europskoj uniji po skoku cijena. Kod nas su dakle cijene energenata skočile 5 puta i jedina država koja je tu lošija od nas je Grčka.
mi sa Bugarima dijelimo neslavno drugo mjesto. Dakle, mi smo recimo predlagali još u 10. mjesecu konkretne mjere kako bismo došli do toga da građani lakše žive i da ne osjete poskupljenje energenata. Mislim da su to prave teme i da će to naši birači svakako znati i prepoznati. Gospođo Borzan, evo kada spominjete poskupljenje cijena, vi se kao eurozastupnica zapravo puno bavite kvalitetom hrane, kvalitetom proizvoda, da oni u svakoj zemlji Europske unije budu jednaki. Kasnije ćemo se dotaknuti i teme gdje ste također imali puno uspjeha, a tiče se oglasa na internetu. Kada je riječ o poskupljenju i energenata, ukupnoj inflaciji, poskupljenju hrane, može li tu vlada učiniti više? Može li imati neki uzor u Europskoj uniji zapravo kako ublažiti taj inflacijski udar i zapravo kako riješiti ovo pitanje doista visoke cijene energenata? Moram reći prvenstveno da mi u Europskom parlamentu kao grupacija socijalista i demokrata smo već jesenas predlagali da idemo u zajedničku nabavu energenata, u prvom redu plina, kako bismo zapravo bili jači na tržištu, jer sad zamislite kada Hrvatska pregovara sa svojih manje od 4 milijuna stanovnika za kupovinu energenata u odnosu na to kad pregovara Europska unija sa 480 milijuna stanovnika. Znači, čim imate javnu nabavu, dakle nabavu veće količine, samim tim možete postići i bolju cijenu i u tom smislu se one zemlje koje su siromašnije i za koje se očekuje da će se teže nositi s krizom zapravo štiti. No međutim, nažalost, još uvijek nemamo zajedničkog odgovora sa europskog nivoa, odnosno svaka država se uzda u se i u svoje kljuse, što bi se reklo, jer postoji dosta velike razlike. Naime, recimo Austrija i Njemačka su jako, i još dio zemalja, Poljska, Mađarska, su jako ovisne o ruskom plinu, dok neke države nisu. Moram reći također da se u Europskoj uniji razmatraju razni scenariji kako bismo otprilike se mogli nositi s krizom i smatra se da bismo kao Unija do 3. mjeseca mogli imati dovoljno plina ako zima bude oštrija, ako bude blaža i kroz 4. mjesec, tako da se rade, kažem, ti izračuni i mogućnosti koje Europska unija ima ukoliko dođe do onog najgoreg scenarija, dakle zaustavljanja ruskog plina, koje zemlje bi tu mogle uskočiti iz Europske unije, koje iz ostatka svijeta. I u tom smislu, dakle, ćemo mi u dobrom dijelu, barem kako se sad stvari čine, ovisiti o tome što vlada radi i koje mogućnosti građanima pruža. Za sada, evo sada je već veljača, cijene su podivljale, kao što sam rekla. Najgori smo gotovo u Europskoj uniji. Recimo, reći ću vam da skandinavske zemlje, kod njih je povećanje cijene energenata za svega manje od 1 puta, znači 0,7 puta. Ipak je to, a to su građani koji imaju kudi kamo bolja primanja. Njihove vlade vrlo dobro odgovaraju na krizu i u tom smislu bi trebalo malo i vidjeti što drugi rade i kopirati, a ne izigravati da smo mi najpametniji. Vlada do sada, ono što vidimo, predlaže neke mjere, međutim ništa se nije dogodilo. Mi smo već u veljači, mi zapravo imamo samo neke najave, ali ništa konkretno se ne događa, a građani već itekako teško žive. Još samo jedna kratka opaska. U Europskoj uniji se također razmatraju scenariji kako će vlade morati na jedan fin način, odnosno naći blag način kako građanima prezentirati to da će možda morati mijenjati svoje životne navike. Građani ne vole da im se kaže kako trebaju živjeti. Međutim, moguće da će kriza biti, što se energenata tiče, takva da ćemo morati razmišljati o rješenjima tipa da se naprosto gase grijanja tamo gdje ljudi mogu raditi od kuće, dakle da se rade različite restrikcije. No mislim da stariji naši sugrađani pamte vremena kada smo živjeli u onom stabilizacijskom, kako se to zvalo, vremenu. Tako da za nas to nije situacija bez presedana, kako često možete pročitati u europskim medijima, što meni recimo zna ponekad zvučati pomalo komično.
Da, navikli smo se mi zapravo i u bivšem režimu, ali i u Hrvatskoj od rata i tako dalje na razne restrikcije, pa da, možda nam neće tako teško pasti, iako je to jako važno, veliko pitanje i doista je visoka cijena energenata užasno veliki udar i na poduzetnike i na građane i zahtijevat će velika rješenja. Evo, gospođo Borzan, za kraj još jedno pitanje tiče se dakle priče oko oglasa na internetu. Što ste točno napravili i u kojem segmentu ćemo imati korist od svega toga da kada surfamo po internetu ne budemo bombardirani raznim oglasima, a još više da nam razne firme ne uzimaju sve žive podatke koje smo stranice posjetili i to koriste u svoje marketinške svrhe? Da, dakle, jednom rečenicom dajemo moć građanima, a ne velikim igračima na internetu da nas prate, da određuju što ćemo mi zapravo gledati i što će nam biti dostupno. Kroz zakon koji smo sada mi u Europskom parlamentu završili proceduru njegovu, je za jednu zaista malu razliku, ni 30 zastupnika je glasalo više upravo za ovaj dio koji ste naveli, a to je vezano za oglase na internetu. Vi danas, dakle, kada surfate, zapravo niste ni svjesni koje sve vaše podatke ostavljate, kome ih ostavljate, što se s tim podacima kasnije događa, i u tom smislu, kao što nije normalno da vas netko na ulici prati, nije normalno niti na internetu. Zakon koji se tiče pravila igre na internetu nije mijenjan 22 godine. Probajte se samo prisjetiti što se u međuvremenu s internetom dogodilo i koliko se on promijenio. Bilo je zaista krajnje vrijeme da to promijenimo. Dakle, mi omogućavamo korisnicima s jedne strane zaštitu njihovih podataka, s tim da ukoliko čovjek odluči da ne želi da ga se prati, da to nikako ne smije značiti da će mu dio sadržaja na internetu biti uskraćen. Znači, imate moć odrediti ovo želim vidjeti i onda imam 100% mogućnost to vidjeti, ovo ne želim i ne želim da me se s time gnjavi doslovce. Također se štiti potrošače na internetu. Ljudi su danas navikli, vrlo često i rado kupuju, recimo preko Facebooka, kupe proizvod i ispadne da to nije ono što smo htjeli. Mi se naravno obratimo Facebooku jer tamo smo kupili. Oni kažu nije do nas. Mi ovim zakonom, dakle, stavljamo naglasak, odnosno odgovornost na onoga tko je bio posrednik, da on dobro zna i ima podatke s kim sklapa ugovor s jedne strane i s druge strane da može biti posrednik između nezadovoljnog potrošača koji je dobio nešto što mu ne odgovara i trgovca, kako bi zapravo još više povećali povjerenje u internetsku kupovinu kao nešto što je izuzetno popularan način kupovine i nešto što je veliki poticatelj gospodarstva. Gospođa Borzan, puno vam hvala na svim ovim objašnjenjima. Jako ćemo pratiti posebno ovu posljednju temu jer je jako važna. Svi smo zapravo internet ovisnici, visimo stalno na internetu i doista dobro ste rekli, kao što nije normalno da nas netko prati na ulici, ne bi trebalo biti normalno da nas prati ni na internetu i od toga zapravo ima korist i nas bombardira onda sa svakakvim sadržajem. Hvala još jednom što ste bili gošća u programu N1 i do skorog viđenja. Hvala i vama, doviđenja.